Drago moje dijete, obraća ti se tvoja nebeska majka Marija. Raduje me tvoja čežnja da živiš za Isusa i da njega slaviš u svom životu. Kao netko tko je cijeli svoj život posvetio služenju Božjoj volji, želim ti prenijeti važnost svakodnevnog odlučivanja za Krista. Živjeti s Isusom znači više od puke privrženosti. To je put koji zahtijeva ljubav, predanost i stalno traženje Božjeg lica u svemu što činiš. Svaki tvoj dan neka započne molitvom gdje ćeš tražiti njegovo vodstvo. U tim trenucima tišine i intimnog razgovora s Gospodinom, tvoje će se srce sve više usklađivati s njegovim srcem. Neka tvoje misli, riječi i djela budu odraz te duboke povezanosti koju razvijaš s Isusom. Budi uvijek spreman slušati što ti On govori kroz Sveto pismo, kroz molitvu i kroz događaje svakodnevnog života. Ta otvorenost prema njegovoj riječi i njegovom vodstvu bit će tvoj svjetionik u noći i tvoja snaga u nevolji. Vjeruj, kao što sam ja vjerovala, čak i kad je put bio neizvjestan, jer Bog nikada ne ostavlja one koji ga traže srcem punim ljubavi. Sada želim s tobom podijeliti jednu od najvažnijih istina koje sam naučila tijekom svog zemaljskog puta, pouzdanje u Božju volju. Kada je anđeo Gabriel došao k meni s vješću da ću postati majka Spasitelja, moj život se iz korijena promijenio. Iako nisam razumjela sve što mi je govorio, moje da Bogu bilo je potpuno i srca punog vjere. Kao što sam ja povjerovala, tako i ti možeš naučiti pouzdati se u Božju volju, čak i kad su okolnosti teške ili kad ti se čini da tvoj put nije jasan. Bog nikada ne vodi svoju djecu na put koji je izvan njihove sposobnosti da ga slijede, niti ih ostavlja bez utjehe i snage potrebne da izdrže iskušenja. Neka tvoja molitva bude iskrena i neka uključuje molbu za razumijevanje i snagu da prihvatiš Božju volju, kako u radosti, tako i u patnji. Sjećaj se riječi iz psalma: Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim On mi daje odmora. Kao pastir Bog te vodi, štiti i osigurava ti sve što ti je potrebno za put koji je pred tobom. Pouzdanje u Božju volju ne znači da nećeš osjećati strah ili sumnju. Ja sam ih osjećala, posebice dok sam gledala kako moj sin nosi svoj križ. No u tim trenucima moje povjerenje u Božji plan nije pokleknulo. Molitva i predanost Bogu bile su moj izvor snage i mira. Budi strpljiv s procesom kroz koji prolaziš. Ponekad Božja volja postaje jasnija tek s vremenom, a naša vjera jača kako prolazimo kroz iskušenja i vidimo kako nas Bog neprestano nosi kroz sve. Neka ti pouzdanje u njega bude utvrda i utočište. Uči od mene, majke Isusa Krista, kako ostati vjeran i kako čuvati ljubav u svom srcu, bez obzira na sve. Neka tvoja volja, u Božju volju, bude poput sidra koje te drži čvrstim, usred životnih oluja. Znaj da te Bog voli beskrajno i da je svaki detalj tvog života u njegovim rukama. Predaj mu se bez straha, jer on radi sve za tvoje dobro. Drago moje dijete, kao tvoja nebeska majka želim ti prenijeti važnost ostajanja vjernim Bogu, posebno u trenucima kada je to najteže. Moja vjera bila je stalno kušana od čudesnog trenutka Božjeg poziva do gledanja mog sina kako pati i umire na križu. No, kroz sve te trenutke, moja vjernost Bogu nije zatajila. Vjernost Bogu zahtjeva predanost i odlučnost. Živjeti vjerno ne znači samo držati se pravila, već voljeti Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom. To znači staviti njegove planove iznad svojih želja, tražiti njegovu volju u svakodnevnom životu i povjeriti mu svoje strahove i nade. Ne dopusti da te svijet odvrati od ove vjernosti.
svijet te može privući privremenim užicima i lažnim obećanjima, ali prava radost i mir nalaze se u potpunoj predanosti Bogu. Sjećaj se riječi Isusovih: ne sabirajte sebi blago na zemlji gdje moljac i rđa uništavaju i gdje lopovi provaljuju i kradu. Sabirite sebi blago na nebu, jer gdje ti je blago, ondje će ti biti i srce. Nauči od moje vjere i vjernosti. Kad su me pitali kako mogu prihvatiti takav životni put, moj odgovor je bio jednostavan: evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po tvojoj riječi. U trenucima kada sumnjaš, kada se bojiš ili kada ti je teško, čvrsto vjeruj u Boga i njegovu ljubav koja te nikada neće napustiti. Podsjeti se da vjernost nije teret, već put do slobode. Bog od nas ne traži da budemo vjerni kako bi nas ograničio, već kako bi nas oslobodio svega što nas udaljava od istinskog života. U vjernosti njemu nalazimo pravu svrhu i ispunjenje. Zato, drago moje dijete, svakoga dana obnovi svoju odluku da ostaneš vjeran. Molitva, čitanje Svetog pisma, sudjelovanje u sakramentima i služenje drugima su načini kako možeš rasti u vjernosti. Povjeri svoj put Bogu i dopusti mu da te vodi kroz izazove i radosti, znajući da je svaka žrtva za njega zapravo dar koji se vraća stostruko. Neka tvoja vjernost uvijek bude izraz ljubavi koju nosiš u svome srcu, ljubavi koja izdržava sve kušnje i koja te čini pravim svjedokom Božje neizmjerne ljubavi. Drago moje dijete, srce mi je ispunjeno radošću kada vidim tvoju želju za ljubavlju koja transformira i osvjetljava živote. Kao majka koja je odgojila Isusa i pratila ga sve do njegovog uskrsnuća, želim podijeliti s tobom važnost ljubavi koja izvire iz srca vjernog Bogu. Ljubav nije samo osjećaj, već odluka, djelo volje koje se svakodnevno obnavlja. Ljubav je temelj na kojem treba graditi svaki odnos, bilo da je riječ o obitelji, prijateljima ili strancima. Uči od mene kako sam ja čuvala ljubav u svom srcu čak i u najtežim trenucima. Kada mi je srce probadao mač boli, posebno podno križa, moja ljubav prema Isusu i svima vama, njegovim učenicima, nije oslabila. Prava ljubav zahtijeva žrtvu i predanost. Kao što Isus ljubio svakog od nas do kraja, tako i ti budi spreman dati od sebe za dobro drugih. Nitko nema veće ljubavi od ove, da tko život svoj položi za prijatelje svoje. Neka tvoje srce bude otvoreno za potrebe drugih. Slušaj ih, budi uz njih o njihovim borbama, raduj se s njima o njihovim radostima. Nauči praštati, jer praštanje je ključno za održavanje ljubavi. Neka tvoja ljubav bude strpljiva i puna milosrđa. Ne dopusti da te teškoće otvrde ili tvoje srce ispune gorčinom. Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. U svakodnevnom životu neka tvoje riječi i djela budu odraz te ljubavi koju si primio od Boga. Osim toga, ljubav te poziva da budeš svjetlo u tami, da budeš uzor dobrote u svijetu koji često ne poznaje mir i pravdu. Neka tvoja ljubav bude poput svjetiljke koja sjaji i osvjetljava put drugima prema Bogu. Tvoj primjer može inspirirati druge da otkriju ljubav i milost koju samo Bog može dati. Neka tvoja ljubav koju živiš bude temelj tvoje vjere i svjedočanstva. Neka svaki tvoj dan bude ispunjen djelima ljubavi koja odjekuju u vječnost. Ne zaboravi, ljubav je najveći dar koji možeš dati i najljepši izraz tvoje vjere. Drago moje dijete, živjeti u skladu s Božjim zapovjedima nije samo obaveza, nego i privilegija koja nam omogućava da živimo puninu života koju nam je Bog namijenio. Kao netko tko je posvetio svoj život služeći Božoj volji, želim ti prenijeti kako praktično primijeniti te zapovjedi u svakodnevnom životu. Prva i osnovna zapovjed je ljubiti Boga iznad svega.
To znači slaviti Boga na prvom mjestu u svom srcu, u svom razmišljanju i u svim svojim djelima. U svakodnevnom životu to možeš prakticirati kroz redovitu molitvu, meditaciju nad Božjom riječju i kroz sudjelovanje u liturgijskom životu zajednice. Druga velika zapovijed je ljubiti svoga bližnjega kao samoga sebe. Ova zapovijed te poziva na empatiju, brigu o potrebitima i opraštanje onima koji te povrijede. Možeš je prakticirati kao volonter, kroz pružanje potpore prijateljima i obitelji, te kroz svakodnevne geste ljubaznosti i razumijevanja prema svima s kojima dođeš u kontakt. Poštovanje roditelja i starijih također je važan dio življenja po Božjim zapovjedima. To znači slušati njihove savjete, pružati im pomoć kada je to potrebno i poštivati njihovu ulogu u tvom životu. Ne zaboravi na zapovjedi koje se odnose na moralni integritet, kao što su ne krasti, ne lagati i voditi čist život. U praksi to znači biti iskren u svim svojim poslovnim i osobnim odnosima, izbjegavati sve što je nepošteno ili što šteti drugima, te živjeti čistoću svojim mislima, riječima i djelima. Svaka od ovih zapovjedi daje nam okvir unutar kojega možemo rasti kao osobe i kao vjernici. One nas uče disciplini, samokontroli i pravom smislu ljubavi. Kada ih prakticiramo, ne samo da se približavamo Bogu, već postajemo i bolji ljudi, sposobni za prave odnose i istinsku sreću. Sjeti se onoga što Isus rekao, ako me ljubite, držat ćete moje zapovjedi. Neka ove riječi budu tvoj vodič i inspiracija dok nastojiš živjeti u skladu s Božjom voljom svaki dan svog života. Drago moje dijete, slijediti Isusove stope nije samo put vjere, već i put djelovanja. Kao što je moj sin Isus proveo svoj zemaljski život služeći drugima, učeći i iscjeljujući ljude, tako i ti možeš naći svoj put kroz služenje u njegovo ime. Njegov primjer je putokaz kako živjeti svaki dan s ljubavlju i predanošću. Isusova služba nije bila ograničena samo na velike geste. Svakodnevno je pokazivao ljubav kroz mala, često neprimjetna djela ljubaznosti. Bio je prisutan za one koji su se osjećali zaboravljenima. Slušao je one koji su se osjećali nečujnima i pružio ruku onima koji su pali. Neka i tvoje svakodnevne interakcije odražavaju ovu ljubav i suosjećanje. Poniznost je još jedna važna lekcija iz Isusovog života. Iako je bio kralj, nije se ustručavao oprat noge svojim učenicima, pokazujući im tako primjer kako treba služiti. U svojim odnosima budi spreman staviti potrebe drugih ispred svojih, pokazujući istinsku poniznost koja ne traži vlastitu korist. Osim toga, Isus je ustrajao u molitvi, komunicirajući s Ocem kako bi ojačao svoj duh i usmjerio svoje misli i djela. Neka molitva bude i tvoj stalni pratitelj. Kroz nju možeš tražiti snagu i vodstvo za izazove koji su pred tobom. Isus je također bio hrabar u zastupanju istine, čak i kada je to značilo suočavanje s otporom ili nerazumijevanjem. Uči od njegove hrabrosti da stojiš čvrsto u svojim uvjerenjima, čak i kada je teško, i da uvijek svjedočiš istinu u ljubavi. Na kraju, Isusov život bio je primjer neizmjernog davanja. Dao je sve, pa čak i svoj život, za spasenje svijeta. Dok težiš slijediti njegove stope, razmisli kako možeš služiti onima oko sebe, dajući od sebe bez očekivanja išta za uzvrat. Drago moje dijete, slijediti Isusa znači kročiti putem ljubavi, služenja i žrtve. To je put koji transformira srca i obnavlja svijet. Neka tvoje srce i tvoji koraci budu usmjereni prema tom svetom pozivu, kako bi svaki tvoj dan bio odraz Isusove ljubavi i milosti. Dopusti mi sada da te poučim o molitvi. Molitva je snažna nit
koja nas povezuje s Bogom, izvorom naše snage i utjehe. Kroz molitvu Isus je često tražio mir i smjernice od svoga oca, osobito u trenucima velikih odluka i iskušenja. Kao što je on redovito nalazio vrijeme za molitvu, tako te ja potičem da u svom dnevnom životu činiš isto. Molitva ti omogućava da usporiš i osluškuješ Božji glas u buci svakodnevnice. To je vrijeme kada možeš iznijeti svoje brige, svoje nade i svoje zahvale Bogu, znajući da te On uvijek sluša. Molitva je također prostor gdje možeš tražiti oprost i milost za svoje grijehe, otvarajući svoje srce Božjem iscjeljenju i obnovi. Neka tvoja molitva bude iskrena i osobna. Ne moraš koristiti uvježbane fraze ili formalni jezik. Govori Bogu kao s prijateljem, jer On već poznaje dubine tvoga srca. Sjeti se riječi iz psalma. Gospodin je blizu svima koji ga zazivaju, svima koji ga zazivaju u istini. U molitvi također možeš tražiti mudrost i vodstvo za izazove koji su pred tobom. Kao što je kralj Salomon tražio mudrost od Boga kako bi pravedno vodio svoj narod, tako i ti možeš moliti za smjernice kako da postupaš u skladu s Božjom voljom u svom životu. Molitva je također prilika za meditaciju i razmišljanje o Božjoj riječi. Čitanje i razmatranje Svetog pisma mogu ti pomoći da dublje razumiješ Božje poruke i kako ih primijeniti u svom životu. Ovo razmatranje može osvježiti tvoj duh i ojačati tvoju vjeru. Nemoj zaboraviti na moć molitve zahvale. Zahvaljujući Bogu za blagoslove u svom životu, razvijaš srce puno radosti i zahvalnosti. Ova praksa može transformirati tvoj pogled na život, pomažući ti da vidiš Božju ruku u svemu što te okružuje. Nekad molitva postane teme tvog svakodnevnog života, svjetionik koji te vodi kroz oluje i sidro koje te drži čvrstim u vjeri. Kroz redovitu molitvu tvoja veza s Bogom će postati još dublja i osobnija. Da bi živio poput Krista, trebaš služiti drugima. Isus je došao ne da bude služen, već da služi i da svoj život preda kao otkupninu za mnoge. Dok slijediš njegov primjer, pozvan si izliti svoju ljubav na one oko sebe, nesebično i bez očekivanja bilo čega zauzvrat. Služenje nije samo velikodušno djelo, već stav srca koji vidi i odaziva se potrebama drugih. Može služiti na bezbroj načina, od velikih do malih gesta, bilo da je to hranjenje gladnih, tješenje žalosnih ili jednostavno slušanje prijatelja u nevolji. Svako djelo ljubavi je odraz Božje ljubavi prema nama. Kada služiš drugima, tvoje vlastito srce se otvara i proširuje. Naučit ćeš suosjećati s bolima i radostima drugih, vidjeti svijet kroz njihove oči. Ovo proširenje srca donosi dublje razumijevanje Kristove ljubavi i milosrđa, pomažući ti da rasteš u vjeri i empatiji. Ne zaboravi na ono što Isus rekao, zaista kažem vam, što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Ove riči su podsjetnik da kada služimo drugima, zapravo služimo Kristu. Svako dobro djelo, bez obzira koliko maleno, ima vječni značaj. Služenje također uključuje dijeljenje tvoje vjere i Isusove poruke ljubavi. Kroz tvoje riječi i djela, drugi mogu vidjeti i osjetiti Kristovu prisutnost. Budi hrabar i otvoren u svjedočenju svoje vjere. Tvoja priča može biti svjetlo koje nekome treba u tami. U svom služenju neka tvoj motiv uvijek bude čista ljubav. Služenje ne traži nagrade ili priznanja. Prava nagrada je znati da si djelovao u Kristovom imenu i da si doprineo širenju njegove ljubavi na zemlji. Drago moje dijete, neka ti služenje drugima postane radost, a ne teret. Kroz tvoje služenje neka tvoj život odražava Božju ljubav i milost
koja se neprestano izljeva na sve nas. Neka svaki tvoj dan bude ispunjen prilikama za služenje i kroz to služenje neka tvoja vjera i ljubav procvjetaju. Na tvom duhovnom putovanju naići ćeš na razne izazove i iskušenja. Ovo su trenuci koji testiraju tvoju vjeru, strpljivost i predanost. Kao netko tko je proživio neizmjernu bol, gledajući svojeg sina kako trpi, razumijem dubinu i težinu takvih iskušenja. No, s vjerom u Boga, svako iskušenje može postati prilika za rast i dublje sjedinjenje s Kristom. Iskušenja dolaze u mnogim oblicima, mogu biti fizička, emocionalna, duhovna ili moralna. U tim trenucima sjeti se da nisi sam. Isus je sam prošao put muke i razumije svaku tvoju bol i svaki izazov. U poslanici Hebrejima ovo piše, da nemamo takva velikog svećenika koji ne bi mogao biti supatnik u našim slabostima, nego poput nas iskušava nas svime, osim grijehom. Kada se suočiš s iskušenjima, potraži snagu u molitvi i sakramentima. Obrati se Bogu za utjehu i vodstvo. Molitva te može ojačati i osvijetliti put kada se čini da je svaka druga svjetlost ugasnula. Također, ne podcjenjuj snagu zajednice vjernika. Podijeli svoje terete s pouzdanim prijateljima ili duhovnim vođama koje mogu ponuditi podršku, razumijevanje i mudre savjete. Budi strpljiv u svojim iskušenjima i ustrajan u svojoj vjeri. Neka tvoja iskušenja budu prilike da pokažeš istinsku snagu svoje vjere. Sjeti se riječi apostola Pavla. Zato se najradije hvalim svojim slabostima da se nastane u meni Kristova snaga. U svojoj slabosti nalaziš Božju snagu. Neka tvoja vjera ne posustane kada si na kušnji. Umjesto toga neka te iskušenja učine snažnijim, mudrijim i bližim Bogu. Svako iskušenje koje prevladaš s Božjom pomoći je korak bliže svetosti i dubljem razumijevanju Božjeg plana za tebe. Drago moje dijete, neka tvoja iskušenja budu trenuci kada tvoja vjera svijetli najjače, pokazujući put i drugima koji mogu trpjeti u tami. U tim trenucima tvoje srce može postati svjetionik nade i ljubavi koji odražava Kristovo svjetlo. Sada ti želim uputiti riječi ohrabrenja i poziva. Slijediti Isusov put nije uvijek lagano, ali je put ispunjen neizmjernom ljubavlju, mirom i dubokom radošću koja dolazi od življenja u skladu s Božjom voljom. Kao što sam ja, tvoja nebeska majka, vjerno pratila i podržavala Isusa tijekom njegovog zemaljskog puta, tako ja želim biti s tobom na svakom koraku tvoga puta. Pozivam te da svakodnevno obnavljaš svoju predanost Bogu. Ne dopusti da te svakodnevne brige i iskušenja udalje od njega. Umjesto toga neka ti svaki dan započne i završi s Bogom u molitvi. Neka tvoje srce uvijek traži njegovu prisutnost i njegovu volju za tvoj život. Ne zaboravi na važnost malih gesta ljubavi i služenja. U njima se otkriva veličina Božje kraljestva. Budi svjetlo koje svijetli primjerom svoje vjere, nade i ljubavi. Svojim životom možeš privući druge Kristu i biti svjedok njegove milosti i dobrote. Također te potičem da uvijek tražiš snagu u zajednici. Crkva je tvoja obitelj, a vjernici tvoja braća i sestre. Podržava ih, ljubi ih i služi im, kao što bi Isus činio. U zajedništu s drugima, tvoja vjera će se produbiti i tvoje srce će se širiti. Na kraju, drago moje dijete, znaj da si uvijek voljen od Boga. Njegova ljubav za tebe je beskrajna i neizmjerna. U trenucima sumnje ili straha, sjeti se te ljubavi koja te nikada ne napušta. Dopusti da te ta ljubav vodi, tješi i inspirira na tvom putu prema svetosti. Neka tvoj život bude himna zahvalnosti Bogu za sve što ti je dao.
slijedi Isusa s radošću, hrabrošću i nepokolebljivom vjerom. Neka tvoj put bude blagoslovljen i obilježen znacima Božje prisutnosti i vođenja. Drago moje dijete, želim ti govoriti o primjerima svetaca koji su svojim životima svjedočili neizmjernu ljubav i duboku poslušnost Bogu. Njihove priče su izvor inspiracije i vodstva za sve nas koji težimo živjeti u skladu s Božjom voljom. Jedan od najvećih primjera vjernosti i tihe snage je sveti Josip, zaštitnik crkve i model očinske ljubavi. Sveti Josip je svojim životom pokazao što znači živjeti u potpunoj predanosti Božjem planu, čak i kad taj plan nije u potpunosti bio razumljiv. Kao čuvar svete obitelji, sveti Josip je s ljubavlju i pažnjom ispunjavao sve svoje dužnosti, pružajući zaštitu i podršku meni, Djevici Mariji i malome Isusu. Njegova sposobnost da vjeruje u Božje vodstvo, čak i kad su okolnosti bile neizvjesne, čini ga primjerom velike poslušnosti i čvrste vjere. Poput svetog Josipa i sveta Terezija iz Lizijea, poznata kao mala Terezija, živjela je životom duboke vjere i predanosti. Iako mlada i krhkog zdravlja, njezina odlučnost da ljubi Boga iznad svega bila je neustrašiva. Terezin mali put ljubavi i povjerenja u Boga pokazuje kako veliku svetost možemo postići kroz male svakodnevne geste ljubavi i žrtve. Njezine jednostavne, ali duboke molitve i dijela ljubavi ostavila su neizbrisiv trag u srcima mnogih vjernika. Sveti Franjo Asiški, još jedan svetac čija ljubav prema Bogu nije poznala granice, živio je životom ekstremne skromnosti i predanosti brizi o stvorenjima i siromašnima. Njegov odnos s prirodom i životinjama, kao i njegova odlučnost da slijedi Krista u najsiromašnijem i najponiznijem životu, pokazuje kako je moguće živjeti u potpunoj harmoniji s Božjim stvorenjem, ljubeći sve što postoji. Sveti Augustin, čija je duhovna putanja bila put od dubokih duhovnih borbi do postajanja jednim od najvećih teologa crkve, pokazuje put transformacije kroz Božju milost. Njegova poznata izreka: "Nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi Bože," odjekuje kroz vijekove kao podsjetnik da je naša konačna sreća i mir u potpunoj predanosti i ljubavi prema Bogu. Neka te ovi sveci inspiriraju da u svom srcu čuvaš plamen vjere, ljubavi i poslušnosti. Kao što su oni s ljubavlju i s predanošću slijedili Božju volju, tako i ti možeš svojim životom svjedočiti Božju ljubav. Svaki dan ti pruža novu priliku da poput svih svetih ljubiš bezuvjetno, služiš ponizno i vjeruješ nepokolebljivo. U tvojim molitvama, razmišljanjima i djelima neka ti sveti Josip i ostali sveci budu uzori i zagovornici. Njihova vjernost i ljubav prema Bogu neka ti bude svjetionik na putu koji vodi ka vječnoj sreći u Božjem zagrljaju. Želim ti sada uputiti riječi ohrabrenja i mira. Sjeti se da u svakom trenutku tvog života, u radosti i u iskušenju, nisi sam. Ja, tvoja nebeska majka, zajedno s cijelim zborom svetaca, uvijek sam s tobom. Molim za tebe i podržavam te na tvom putu prema Bogu. Pozivam te da živiš s pouzdanjem i hrabrošću, znajući da te Božja ljubav uvijek prati i da je tvoj život skriven s Kristom u Bogu. Neka tvoje srce bude uvijek otvoreno za njegovu milost, tvoje ruke spremne za djela ljubavi, a tvoje noge
čvrsto postavljene na put koji vodi ka vječnoj sreći.